Hvala lijepa zastupniče Grbin, što se tiče vašeg pitanja i vašeg doprinosa općenito možemo ga svesti na jednu veliku nulu, vaš glavni doprinos je da izbacujete ljude iz SDP-a, dijelite svoj klub i uništavate gradsku organizaciju Grada Zagreba SDP-a, to je ovako za uvod i vaša popudbina ili vaš legacy. E sad, što se tiče Zakona o euru, važno je da to podsjetimo se, to je jako bitno radi vaših članova i članica, a i socijaldemokrata. Što se tiče Zakona o euru, dakle za razliku od vas, ja ne smatram unaprijed da je dio gospodarskih subjekata sklon prevari. Idemo u dobroj vjeri. Radimo veliki projekt zamjene kune eurom, dakle uvođenje Hrvatske kroz Schengen i kroz euro u najdublju, najtješnju integraciju gdje mentalitet rada, života, poslovanja se bazira na jednoj kulturi povjerenja i odgovornosti. To je smjer u kojem vodimo Hrvatsku, u koji naša vlada u prvom i drugom mandatu radi takve korake naprijed koji su gigantskog karaktera dugoročno za hrvatsko gospodarstvo, za naš razvoj, za našu pripadnost Europi kojoj težimo više od 30 godina. I vaša je stranka nekada davala neki konsenzualni doprinos tome, ali operativno, naročito kad ste vi tu na čelu, ne radite ništa. E sada, što se tiče eura i arsenala, što se tiče kave, da, na sastancima vijeća za uvođenje eura koji su bili transparentni, u vremenu kad nismo imali brutalnu rusku invaziju na Ukrajinu koja je pokrenula energetsku krizu, prehrambenu krizu, inflatorne pritiske, kada ste vi kao čelnik SDP-a imali priliku podržati žrtvu i reći ne agresoru, a zajedno sa još 53 neodgovornih zastupnika u ovom visokom domu učinili ste tešku sramotu za Hrvatski sabor, dakle vi, i svi oni koji nisu glasali za sudjelovanje u EU misiji vojne pomoći Ukrajini, dakle tešku, brutalnu sramotu, gdje nas svi začuđeno pitaju pa što je to, kakav je to Hrvatski sabor, gdje je nestala ona solidarnost, one ovacije, one suze, onaj aplauz Ruslanu Stefančuku koji je tu govorio prije samo 3 mjeseca u Hrvatskom saboru, evaporizirali. Dakle, to je vaša popudbina. A što se tiče nadzora, dakle, vlada ima nekoliko elemenata u ovoj situaciji. Prvo je, za razliku od vas, mi smo dali za hrvatsko gospodarstvo i hrvatske građane 3 paketa pomoći u 2022. antiinflacijskog karaktera vrijednih 3,6 milijardi eura. 3,6 milijardi eura. Regulirana cijena struje, regulirana cijena plina, smanjena cijena naftnih derivata, smanjene stope PDV-a, potpora općinama, gradovima, županijama, vrtićima, školama, visokom obrazovanju, bolnicama, domovima za starije, nevladinim udrugama, svima. Svima. To je naš paket i naš doprinos. Vaš doprinos nula. Arsenal. Inspekcija, državni inspektorat je već do sada u ovom razdoblju od kad je vlada usvojila zaključak izreknuo 151 novčanu kaznu ukupno vrijednu 234 tisuće eura onim gospodarskim subjektima koji su se počeli ponašati u skladu sa nepoštenim poslovnim praksama. To će nastaviti i dalje. Tri su arsenala nakon ovoga, ukidanje subvencija, dodatni porezi i naravno vraćanje cijena na neki rani rok. Vidjet ćemo kako će se subjekti ponašati i nakon toga donositi. Predsjedniče vlade, hvala vam.